lijepa. Poštovani gospodine veleposlaniče, dragi prijatelju Bakota, gospođe Bakota, dragi Zvonko, poštovani gospodine Škorić, dragi prijatelji, drago je da u ovoj dvorani smo se našli večeras u ovoj prigodi. Naime, ova priča je dugačka, kako je film nastao, a traje otprilike nekih 4 godine od kada sam uspio u Izraelu doći do nekih materijala, do transkripta koji je autentičan. Ogroman dio tog transkripta, znači razgovora nadbiskupa Stepinca i Tita je bio, znalo se da je razgovor bio, to je povijesna činjenica, znalo se da je glavna tema razgovora bilo Titovo inzistiranje da Stepinac odvoji crkvu Hrvata od Vatikana, što ovaj niti je mogao niti je želio, što se pokazalo točnim i dobrim i sjajnom odlukom. I drago mi da smo uspjeli doći do kraja unatoč činjenici da nije bilo lagano, vjerujte mi. Nije bilo lagano iz niza razloga, da sad o tim stvarima nećemo pričati, nije važno. Kasnije, ako vas bude nešto zanimalo, ću doći iza filma ovdje pa možete pitati što hoćete. Samo nekoliko sitnica. Film je na engleskom jeziku. Pitali su nas vrlo često dole i novinari i svi zbog čega na engleskom jeziku. Dva su razloga. Jedan je zato jer smatramo da će veliki broj publike u svijetu moći biti u prilici pogledati film koji je na engleskom jeziku, jer nažalost na drugim jezicima filmovi imaju puno manju mogućnost da dođu pred publiku. To je jedno, a drugo, što u današnjoj generaciji glumaca u Hrvatskoj, nažalost, glumci ove životne dobi nemamo dovoljno kvalitetne ljude koji bi to odigrali na način kako ovo je trebalo odigrati. Čini mi se da smo zaista, ne čini se da uvjeren sam prema reakcijama svih koji su film vidjeli da je to bila dobra odluka iz oba razloga, tako da mislim da ćete imati večeras prilike vidjeti nešto, čini mi se, vrlo, vrlo zanimljivo. Ovaj razgovor je, kao što je Zvonko rekao, u mnogome odredio sudbinu hrvatskog naroda, još uvijek je određuje i određivat će dugo, jer nažalost hrvatsko društvo je dosta podijeljeno upravo po ovim pitanjima o kojima su Stepinac i Tito razgovarali. I eto, drago mi da sam tu i film traje sat 45 minuta, ja ću doći opet ovdje, pa ćemo, kažem, ako vas bude bilo što zanimalo, izvolite.